želiš, budi i ti jedna od nas. Wings, tvoja ruka u mojoj ruci, to nam daje pravu moć i sigurno bit ćemo jače od svih. Wings, osmijeh koji očarava i osvjetli naš svijet, daje osjećaj što znam pravi put. Ako to želiš, budi i ti jedna od nas. Nebo se žari od čarobnih zraka, avantura je počela sad pod zvijezdama. Taknem nebo i putujem kroz svemir, kad vrijeme nestaje, samo mašta ostaje. I moj let do neba, wings, tvoja ruka u mojoj ruci, to nam daje pravu moć i sigurno bit ćemo jače od svih. Wings, osmijeh koji očarava i osvjetli naš svijet, daje osjećaj što znam pravi put. Wings, taj čarobni wings, samo moj zvijezdani let i snaga te sjajne zrake ispod tog znaka wings. Nitko nije posumnjao da je pozivnica princa Skya lažna nakon toliko njegovih ljubavnih pisama Steli. Ali zapravo to su bile Trix. Kakvo razočaranje za Stelu. Wings su morale popustiti vješticama sada kad je čarobni prsten u njihovim rukama. Vila sunca i mjeseca je na sigurnom, ali igra još nije gotova. Tu mora postojati nešto. Lovci snova, ne, nevidljivi prsten. Ne, prsten Nibelunga, ne. To je Stelin prsten. Štap moći koji pripada princezi sunca i mjeseca Solaris. To znači da pripada tebi. Naravno da je moj. To sam ti i ja mogla reći. Štap prsten je u mojoj obitelji cijeli život. Da, ali to nam ne govori zašto ga vještice toliko žele. Pa to je važan i vrijedan predmet. Trix nisu obične kradljivice. Tu mora postojati još nešto. Oprosti, sigurno sam nešto propustila. Tko su Trix? O, to je nadimo koji smo dali našim najdražim vješticama. U svakom slučaju, otkrila sam puno zanimljivih stvari o tvom prstenu iz one knjige koju sam pronašla u knjižnici. Prema legendi, čarobni štap Solaris je nastao još prije puno godina, nitko se ne sjeća kad točno. Napravljen je od kamena koji je otopljen u izvor svjetlosti, koji i danas postoji. I to je jedini štap od mnogih poklona koje je ponudila velika sveta vatra. Wow! A ja sam mislila da je povijest Solarisa ultra dosadna. Što je zapravo sveta vatra? Odlično pitanje, gospođice Tehna. Drago mi je da to pitaš. Hej, zvučiš kao Griselda. Slušajte ovo. Začarani svemir čarobne dimenzije, kako ga mi poznajemo, odavno je stvorio mitski zmaj, koji je tvorac svete vatre. Je li zmaj stvarno postojao ili je samo mitsko stvorenje? Pa mislim da on predstavlja savršenstvo. Znaš, utjelovljenje dobra nasuprot zlu. Da, okej. A možeš li to ponoviti na razumljivom jeziku? Stella, ti sigurno znaš tu priču. Pa drevna povijest nije moja jača strana. Naravno, princeza ima druge prioritete. Da, shopping na primjer. Htjela bih znati nešto više o tom zmaju. Mislim da ću se vratiti u knjižnicu. Postoji hrpa pitanja na koje nemam odgovor. Vidimo se kasnije, Bloom. Iz nekog razloga mislim da taj zmaj nije samo legenda. Postoji još nešto u toj priči. Nešto važno. Osjećam to. Možda ti ja mogu pomoći. O, gospođo Faragonda. Kreni sa mnom, Bloom. Sjedni. Hvala. Želiš znati nešto o zmaju? Pa to je duga priča. Na početku nije postojalo baš ništa. Tada se iz dubokog mraka pojavila nevjerojatna svjetlost. To je bio veliki zmaj. Sa svojim vatrenim dahom stvorio je više različitih svjetova i udahnuo im život, svjetlost i vatru širom svemira. Na kraju zmaj se umorio i odlučio se odmoriti na mjestu zvanom Domino.
Ali Stella kaže da je Domino hladno, mračno i negostoljubivo mjesto. Sada je. Ali nekada je bilo sretno i bogato mjesto. Prije nego što su Domino napale mračne sile i ugasile Zmajevu vatru zauvijek. Čarobna dimenzija od tada nije ista. Wow. Reci mi, Bloom, zašto te toliko interesira taj zmaj? Ne znam, valjda zato što sam radoznala. Sve ovo je novo za mene. Da, to mogu razumjeti. Pa, idem sad. Hvala vam. Da, ja samo hoću svoj prsten natrag. Da, mislim da bismo ovaj put mi trebale napasti. Tehna, mi nismo vojnici. Kako da svladamo Icy, Darcy i Stormy? Tako što ćemo ih iznenaditi. Ovaj put mi idemo k njima. Da, ravno uz Zmajevo gnijezdo. Ali, jeste li potpuno sigurni da je to prava stvar koju trebamo napraviti? Smirite se. Krenut ćemo s perfektnim planom napada. Sjećate li se onih tunela ispod škole koje smo otkrile kad smo se vraćale? Možemo kroz njih doći do mračnog tornja. Večeras kad cijela Alfie oda na spavanje, Winx kreću u akciju. O, moj nos! Moramo baciti sigurne čari odmah. O, moj lijepi nos! Što je bilo? Bićemo kao što smo nekad bile. Eksplozija se nije dogodila. Nije se dogodila. Vraćam se u krevet. Nemoguće. Nemoguće. Glupi prsten. Ne mogu vjerovati. Gdje je ta tvoja energija? Gdje je skrivaš? Stelin prsten bi mogao biti vrlo moćan. Mislim, zar ne kužite? Ovaj mali prsten ne bi mogao zadržati Zmajevu energiju. Ne treba biti genijalac da bi se to shvatilo. Tišina! Nakon svega što sam učinila da se dočepam tog prstena, ne želim čuti takve priče. Glupe vile. Prsten je beskorisan. Ali ništa nas ne može zaustaviti da dođemo do našeg glavnog cilja. Moć Zmajevog plamena će biti naša, makar to sve morale ponovno učiniti. Jesi li sigurna da je to pravi put? Vjeruj mi, Flora, stići ćemo točno ispod mračnog tornja. One naprave nered, a ja to moram počistiti. Kažem ja, eksplozija bombe bi napravila manji nered. Problema, Nat. Ne. Ja razmišljam da vam kubim poklon. Usisavač možda. Završi s tim čišćenjem i pridruži nam se. Bićemo u šumi. Lijepo to sredi. Da, okej, ona uvijek govori da sam glup. I da ne valjam ništa. Ali kad treba nešto očistiti, koga zovu? Nat, uvijek Nat. Nat! Stižem. Wow, Bloom, bila si u pravu. Ovo je podzemni ulaz. U mračni toranj. Što ćemo sad napraviti? Mislim da ćemo morati upotrijebiti čaroliju da nađemo Trix. Nat! A možda i nećemo morati. Gdje je taj tvoj ružni div? I zašto uvijek moramo čekati, ha? Nat! Jeste li spremne? Ovuda. Ajde. Stižem. Ovo je sigurno soba naših triju frendica. Da, i moj nos mi govori da ovdje živi i div. Bacimo se na posao, Stelin prsten je sigurno tu negdje. I tko zna kad će se vještice vratiti. Vidite što sam pronašla. Izgleda jezivo, zar ne? Hoćeš vidjeti nešto stvarno jezivo? Vidi ovo. O! Čekaj malo. Ne želim tu glupu stvar. Ne vjerujem. Zbilja su bolesne. Ali kud su mogle otići u ovo doba noći? Sigurno su ovdje tulumarile. Pa ako su ovo ostaci, drago mi što me nisu pozvale. Vidi. Evo ga, čarobni prsten! Dobro došao natrag, jesam li ti nedostajala? Onda, možemo li krenuti?
Ili je brava pokvarena ili postoji sigurnosni mehanizam. Pronađimo drugi izlaz. Nešto iz ovih vratiju. Osjećam to. Nije izlaz van, nego nešto totalno drugčije. Ovo nije trenutak da slušaš svoje 6. čulo. Moramo otići odavde. Samo malo, možda je nešto važno. Kakvo čudno mjesto. To je arhiva. Tko zna što je u ovim knjigama, da vidimo. Izgleda da je netko ušao u arhivu. Da vidimo tko. Sjajno. Vile su nas počastile svojim dolaskom. Poželimo im dobrodošlicu. Ovo je o Vili, Eleanor od Rozera. Ovo je o vještici zvano Arigild. Prolazi me trnci. Možete li to zamisliti? Povijest o svakoj vještici i vili koja je postala, sve je tu. Fascinirana sam, Bloom, ali što kažeš da ipak otiđemo odavde? Molim te, Tehna, molim te, još samo minutu. Ako postoji ovdje knjiga o meni, mogla bih saznati nešto o svojim očima. Okej, ali moramo malo brže. Knjiga je sigurno novijeg izdanja. Možda je tiskana u boji. Wow, vidi ovo. Bloom, jesi li ju pronašla? Možda je ne bi trebala čitati, razmisli malo. Što ako je zapisana tvoja budućnost? Pa u čemu je problem? Ja bih dala desnu ruku da saznam svoju budućnost. Ono što nas čeka u budućnosti nije uvijek lijepo. Da sam na tvom mjestu ne bih je otvarala, ali to je tvoj izbor. Samo želim saznati svoje moći, Tehna. Ništa više. Moram saznati odakle dolazi. Samo ću malo pogledati. Jesam li vas uplašila, djevojke? Zašto? Ovo je samo početak. Sad ćete požaliti što ste zabadale nos tamo gdje mu nije mjesto. Što je ovo? Bloom, knjiga ne želi biti pročitana. Idemo odavde. Hajde. Hajde. Opustite se, drage moje. Nemojte nikud žuriti. Ne želim zvučati kao pesimist, ali mislim da smo u nevolji. Moramo pronaći rješenje. Odmah sad. Hajdemo probati Tehninu energiju. Nisi ih ni ogrebala. Što sad? Snaga približavanja. U pravu je. Bloom, čarolija Wingsa! Jeste li spremne? Svi zajedno. Sad! Izgleda da nema izlaza odavde. Nismo prolazile ovim tunelom. To nije onaj kojim smo došle. Kako znaš, svi su isti. Imam fotografsko pamćenje. Opažam detalje. Molim vas, recite mi da se nismo totalno izgubile. Ogromni pauci. Posvuda su. Ok, koji nam je sada plan? Mislim da nisu baš jako prijateljski raspoloženi. Moramo napraviti štit kao zaštitno polje. O ne! Napravili su rupu na našoj zaštiti. Moramo nešto drugo napraviti brzo! Pa imam ideju. Spremne? Pratite me. Imate sprej za insekte? To neće biti potrebno, Stella. Koristit ćemo njihovog prirodnog neprijatelja. Evo ga. Prekrasna životinja.
Odlično, satovi profesora Paladijuma su nam napokon korisni. Jeste li uopće sumnjale? Znate što, nešto mi govori da se još uvijek nismo izvukle. Bloom je u pravu. To je bilo previše lako. Hej, nećemo se predati samo tako. Pristupit ćemo problemu polako i temeljito. Stella, ne bih htjela kvariti tulum, ali možda je ipak vrijeme da krenemo. Požurite, ovuda! Idemo, vrijeme je da odletimo odavde. Kako ćemo izaći odavde? Možemo pokušati ovuda, ha? Pazite, nema izlaza! Što da napravimo? Nemamo izbora. Idemo ga srediti. Napad! Imamo problem, ali ne više. Gdje smo mi to? Čula sam za ovakva mjesta, ali nisam vjerovala da postoje. Vještice su jako čudna stvorenja. Umjesto da organiziraju svoju knjižnicu, one samo pobacaju stvari ovako. Kakva grozna tišina. Imam loš predosjećaj. O ne, insekt, čudovište. Ne brini, ja ću se pobrinuti za to. Sunshower! Ali gdje je nestala? Eno je tamo. Zaglavljena u blatu. O Bože, bit ćemo pečene. Baš ti hvala, Stella. Dim je toliko gust da ne mogu disati. Plamen blokira vrata. Zarobljene smo. Za sve sam ja kriva. One su ovdje zbog mene. Da barem nisam dirala tu knjigu. Ništa od ovoga se ne bi dogodilo. Bloom. Dođi, Bloom. Bloom, što se događa? Krenite za mnom. Pratite me. Odvešću vas na sigurno. Hej, curke, pogledajte Bloom. O, wow, svaka čast. Bloom! Ha? Što se dogodilo? Nema veze, pričat ćemo kasnije. Najbolje da se što prije maknemo s ovog mjesta. Ti prva. Dobro, kako si ona izvela? Čula sam glas u glavi. Govorio mi je kako da odemo na sigurno. Bio je to lijepi, ljubazni glas koji mi je govorio iz plamena. Pa što god da je, izvuklo nas je iz neprilike, to je sigurno. Haha, Stella, tako si smiješna, puknut ću od smijeha. Hej, naš plan je uspio. Vještice nemaju moj prsten. Sad Wings imaju moć. Jedva čekam da se malo odmorim. Pričaj mi o tome. Tako sam umorna, mislim da danas nemam snage za školu. Da, bilo bi najbolje da uzmemo bolovanje. Očigledno, vi uživate u kršenju pravila. U velikoj ste nevolji, mlade dame. Jutro sam dobila poruku od profesorice Griffin, direktorice Mračnog tornja. Moja kolegica je bila bijesna. Rekla je da ste provalili u njenu školu sinoć. Je li to točno? Neću tolerirati takvo ponašanje ovdje. Što možete reći na sve to?
Nama je stvarno... Gospođo, ako dozvolite, koji god da je razlog za to što su napravile, njihova kazna treba biti za primjer ostalima. Kako to mislite? S obzirom da su ove studentice izašle van bez dozvole, predlažem da budu kažnjene, a njihove čarobne moći ukinute do daljnjega. Ali direktorice, vi to ne biste napravili, zar ne? Ne bih. Postoji nekoliko stvari koje ne bih napravila. A ukidanje vaših moći nije jedna od njih. Mislim da bi trebali malo leći i odmoriti se. Da nisi izazvala Faragondu, možda ne bi bila tako stroga prema nama. To ne bi ništa promijenilo. Sigurna sam da točno zna što se sinoć tamo dogodilo. Sigurno misli da smo jako naivne kada smo nasjele na trik sa Bluminom knjigom. Ali kako smo mogle znati da je to zamka? Sad smo totalno bez moći. Za mene to i nije tako strašno. Živim cijeli život bez njih. Moramo ih vratiti. Jedino tako možemo riješiti zagonetku. Znam kako da vratimo moći. Samo ću reći... Wings! U sljedećoj epizodi Griselda će pokazati koliko je stroga. Usprko svemu, nastavit će se razvijati posebna veza između majstora magije i Vila, što će razljutiti Icy, Darcy i Stormy. Gdje je skriven izvor moći što ga vještice traže?